Pa ne još. Nadam se da ću imati uskoro, relativno uskoro. Što, podijeliti? To ću nadam se uskoro podijeliti, a što se tiče onoga o čemu vi razmišljate trenutno nekakvih dogovora i suradnji, ne. Ajmo krenuti do tih dogovora. Ima li šta, petlja nešto među SDP-a i Mosta? Ovime razgovorom o mogućoj suradnji u javnom prostoru mi smo zapravo Ljevicu istjerali na čistac, jer se iskristaliziralo ono što je nama odavno dobro poznato, a to je da ne desnicu, nego ljevicu isključivo zanimaju ideološke teme, dok je nama u prvom planu borba protiv korupcije i raščišćavanje hrvatskog političkog prostora od koruptivnih aktivnosti, da bi onda mogli dalje nastaviti s razvojem društva u svim drugim smjerovima. A šta onda to znači? Kad ne bi bilo ideoloških tema, mogla bi s njima razmišljati o nekoj suradnji? Do sada ozbiljnih razgovora, pregovora ili dogovora o suradnji uopće nije bilo, tako da je prije u pitanju jedan medijski spin jer je bio hipotetski odgovor na načelno pitanje s obzirom na postotke i moguće buduće suradnje, a on bi bio takav za bilo šta ako se razgovara o temeljnim problemima u Republici Hrvatskoj. Međutim, ono što je tu ključno, mislim da smo doista ovime ljevicu istjerali na čistac, a to je pokazalo da je njoj bitnije i jedino bitno, ne samo bitnije, bojanje klupa od problema korupcije u Republici Hrvatskoj. Kako gledate na ovaj prijedlog SDP-a za saslušanje ministra Beroša o kojem će se glasati sutra? Mi odavno zovemo ministra Beroša u Hrvatski sabor zato što je prvo pitanje koje njemu treba postaviti kada će konačno nabavu medicinske opreme maknuti od tajnosti i zapravo podvesti pod zakon o javnoj nabavi. Tako da se možda razotkriju koruptivne aktivnosti koje su svo ovo vrijeme korone bile prisutne. Tako da svakako podržavamo da ministar Beroš dođe u Hrvatski sabor. A što se tiče ljevice i onoga zbog čega ga ona konkretno zove, moram reći da ljevica ima imalo obraza, malo bi, barem privremeno, utišala izigravanje moralne vertikale u priči oko pobačaja s obzirom na promašeni, nestručni i diletantski prijedlog zakona o pobačaju koji je uputila u saborsku proceduru i koji nikada ne bi mogao niti proći test zakonitosti i čime su zapravo pokazali da ih ne zanima razračunavanje s ministrom Berošem, rad institucija ili uređivanje zakona o pobačaju, nego ih isključivo zanima signaliziranje vrline i političko profitiranje na jednom teškom slučaju koji je vodio jednu obitelj. Vezano uz ove optužnice koje stižu iz Srbije, treba li hrvatsko pravosuđe uopće reagirati i možda na neki način pomoći pilotima? Ili posle ignorirati? Da hrvatsko pravosuđe reagira na taj način samo bi pokazalo da Srbija doista i može u praksi izigravati mini Hag, što nikako nije slučaj. Srbija je, podsjetit ću, samo stjerana u kut vanjsko-politički gledano, s obzirom da se ne može odlučiti između Rusije i Europe i očito je se čini da jedino može demonstrirati nekakvu vanjsko-političku odlučnost na Republici Hrvatskoj i uređivanju odnosa s njom. To im nikako neće proći. U realnosti, bez obzira na njihovu huškačku retoriku, jedinu stvarnu moć ima Republika Hrvatska ukoliko će se suvereno ponašati, jer ćemo mi još pregovarati o njihovom ulasku u Europsku uniju. Za kraj danas će opet na istom mjestu biti Milanović i Banožić, imaju čak navodno eventualne protokole. U vama kako treba riješiti situaciju među njih dvojice? To svakako morate pitati njih dvojicu. Ne mislim da je ta situacija rješiva ili da će se riješiti u dogledno vrijeme, jer to nije problem samo ministra Banožića, nego funkcioniranja Ministarstva obrane i karaktera našeg predsjednika Milanovića. Tako da ne vidim da će se to u dogledno vrijeme riješiti. Ne možemo im mi pomoći. Možda da ih se pošalje na nekakvo savjetovanje zajedno, ne znam. Medijaciju. Da, medijaciju. Da, treba im neki bolji posrednik.